Bože, upomoć mi pri teci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O sjaju slave očeve, od svjetla svjetlo Isuse, ti vrelo svjetla divnoga, i dane od kog sja nam dan, ograni sunce istinsko, što sjevaš blistom vječitim, i žarom Duha Svetoga, sva srca naša napuni. I tebe, Oče, molimo, od kojeg milost moćna je, od kojeg slava vječna je, od požude nas očuvaj. Okrijepi nas za žilav rad i zavidniku skrši moć. Pomaži nam u kušnjama, uređuj naša djela sva. Ti duhom našim upravljaj, čistoćom da se bijelimo. Od žive vjere plamtimo, za otrov bludnje ne znajuć. Ko jelo Kriste hrani nas i vjerom ti nas napajaj, da napuni nas nevino veselje Duha Svetoga. Pun radosti nam teko dan, ko rumen osvit sjao stid, ko podne vjera sijala, za suton duh nam ne znao. Već zora sunce iznosi, sa suncem ti nam dođi sav, u Ocu Sine vječiti, u riječi Oče cio ti, amen. Tebe, Gospodine, vruće zazivam i zorom glas mi već čuješ. Čuj, Gospodine, riječi moje, jeca je moje osluhni. Osvrni se na glas mog prizivanja, o kralju moj i Bože moj, jer tebe vruće zazivam. Gospodine, zorom glas mi već čuješ, zorom ti već lijem molitve u nadi čekajuć. Jer ti nisi Bog kom je nepravda mila, zlobniku nema boravka s tobom. Opaki ne mogu opstati pred tvojim pogledom. Mrziš sve koji čine bezakonje i uništavaš lažljivce. Krvopija i varalica Gospodinu se gadi, a ja ću po velikoj dobroti tvojoj unići u dom tvoj. Pašću ničice pred svetim domom tvojim, Gospodine prepun poštovanja. U svojme pravdi vodi, poradi mojih dušmana. Svoj put mi poravnaj pred očima, u njihovim ustima iskrenosti nema, srce im je puno zloće. Grob otvoren, grlo je njihovo, jezikom svojim laskaju. Nek se raduju svi što se utječu tebi, neka kliču sve dovijeka. Štiti ih i nek se vesele u tebi, koji ljube ime tvoje. Jer pravednika, Gospodine, ti blagosiljaš, dobrotom ga svojom ko štitom zaklanjaš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Tebe, Gospodine, vruće zazijam i zorom glas mi već čuješ. Hvalimo Tvoje dično ime, Gospodine. Blagosloven da si, Gospodine, Bože našeg Oca Izraela, od vijeka do vijeka. Tvoja je, Gospodine, veličina, sila, slava, sjaj i veličanstvo, jer je Tvoje sve što je na nebu i na zemlji. Tvoje, Gospodine, kraljestvo, i Ti si uzvišen povrh svega, poglavar svega. O Tebe je bogatstvo i slava, Ti vladaš nad svim. U Tvoje ruci sila i moć, u Tvoje vlasti da učiniš velikim i jakim sve. I slavimo Te, Bože naš, i hvalimo Tvoje dično ime. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Hvalimo Tvoje dično ime, Gospodine. Poklonite se Gospodinu svetištu njegovu. Prinesite Gospodinu sinovi Božji. Prinesite Gospodinu slavu i moć. Prinesite Gospodinu slavu njegova imena. Poklonite se Gospodinu u svetištu njegovu. Čuj, Gospodin nad vodama, Gospodin nad vodama silnim. Čuj, Gospodin u sili, Gospodin u veličanstvu. Čuj, Gospodin lomi cedre, Gospodin lomi cedre libanske. I Liban skakuće poput teleta, a Sirion kao mlado biolče. Čuj, Gospodin sipa munje, Gospodin sipa munje ognjene. Čuj, Gospodin potresa pustinjom, Gospodin potresa pustinjom kadeškom. Čuj, od straha se mlade košute, prerano se mlade košute šumske. Čuj, Bog veličanstveni zagrmje, a u hramu njegovu svi kliknuše slava. Gospodin nad vodama stoluje, stoluje Gospodin, kralj dovijeka. Gospodin narodu svom daje jakost,
Gospodin narod svoj mirom blagosilje. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Poklonite se Gospodinu svetištu njegovu. Kratko čitanje iz druge poslanice Solunjanima. Tko neće da radi, neka i ne jede. A čujemo da neki od vas žive neuredno, ništa ne rade nego dan gube. Takvima zapovjedamo i zaklinjemo ih u Gospodinu Isusu Kristu. Neka s mirom rade i svoj kruh jedu. Vama pak, braćo, neka ne dodija činiti dobro. Blagoslovljen da si, Gospodine, od vijeka do vijeka. Blagoslovljen da si, Gospodine, od vijeka do vijeka. Jedini si ti učinio čuda velika, od vijeka do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Blagoslovljen da si, Gospodine, od vijeka do vijeka. Blagoslovljen Gospodin Bog naš. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja, u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Blagosloven Gospodin Bog naš. Uzeličajmo Krista milošću i Duhom Svetim ispunjena, te mu se pouzdano obratimo. Gospodine, duha nam svoga podaj. Nek nam ovaj dan bude ugodan, miran i neokaljan, da ti večeras smognemo radosna i čista srca hvalu iskazati. Gospodine, duha nam svoga podaj. Nek nas danas tvoja svjetlost obasjava i ti upravljaj dijelo naših ruku. Gospodine, duha nam svoga podaj. Pokaži nam svoje lice da u miru dobro činimo i moć nam nas desnicom svojom danas štiti. Gospodine, duha nam svoga podaj. Pogledaj na sve koji su se našoj molitvi preporučili i obdari svakovrsnim dobrom duše i tijela. Gospodine, duha nam svoga podaj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine, preteci naša djela svojom milošću i prati svojom pomoći da svaki naš posao od Tebe vazda započnemo i po Tebi završimo. Po Gospodinu našem Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.